Sjećaš li se, Alek, kako su jutra bila tiha, a svjetlost kroz prozore igrala po zidovima? Mi smo sjedili nijemi, ali svaki pogled je govorio više nego 1000 riječi. Sjećaš li se mirisa stare knjige koju si čitala na glas i smijeha što je treptao između soba kao sunčeva zraka kroz staklo? Sjećaš li se koraka po praznim ulicama kad smo osjećali da cijeli grad diše samo za nas? I tih trenutaka kad su ruke bile dovoljno blizu da prenesu sve tišine koje nismo mogli izreći. Sjećaš li se smijeha što je odjekivao hodnicima i mirisa stare kafe što se dizala u zraku, kao da cijeli grad diše s nama? Sjećaš li se, Aleks, da neke ljubavi ne odlaze, samo čekaju da ih ponovo pozovemo? U šaptu vjetra, u tišini večeri, u sjećanjima koje ne blijede. Sjećaš li se, Aleks, da neke stvari nikad ne odlaze? Neke priče i ljubavi nastavljaju da žive u šaptu vjetra, u pucketanju starih ploča, u sjećanjima koja nam se smiju kad najmanje očekujemo.